Dodatna uputa uz ovaj 16. zadatak pod A, B, C i D. Dakle, nacrtaj na brojevnom pravcu, kak ide zadatak? Nacrtaj na brojevnom pravcu točku B od B, koja je za 2 udaljena od točaka u A pod zadatku, točci A, koja ima koordinatu 5. Znači, 2 je udaljena, A, B. Formula za udaljenost točke A, B je apsolutno od B minus A, to su koordinate. Znači, ovo je B, ovo je A, znači uvrstimo što imamo, imamo B minus 2 je 2. I sad se to dijeli po udžbeniku. Dakle, pratili smo udžbenik. Imate i 20. zadatak u zbirci kako tamo rješavamo, malo drugačije rješavamo, onda ovdje pišemo, ali ovo je ispravno, ako je ovo pozitivno, onda samo ukinemo zagradu, ako je ovo negativno, onda apsolutna vrijednost mu daje predznak minus. I sad imamo, to dalje znate riješiti, dobijete B je 7, znači prva točka je B je 7, a druga je 3. Kako to crtamo? Uzmite u šestar polumjer 2, jedinična mjera, znači ovdje je 5, ovdje je 6, ovdje je 4. Uzmite 2 i zacrtite polukrug ovamo i ovamo. To su vam točke 7 i 3, znači B je 7 i B je 3, B1, B2. Znači B1, B2, može ovo biti B1, B2, nema veze. Isto radimo i u B zadatku, znači koordinata točke A je minus 3, a točka B je B, ne znamo koja je, uvrstimo ovu formulu za udaljenost, to je B minus A u modulu je 2. Minus i minus daju plus i sad imamo jednom je. O, ako je ovo pozitivno, samo ukinemo zagradu, ako je ovo negativno, dajemo mu predznak minus i dalje računamo, dobili smo koordinate točke B1. To je minus 1 i 5. Kako ćete to konstrukcijom? Točka 3, idemo jedinična mjera 1 ovamo, minus 2, minus 1, 0, minus 4, minus 5, minus 6, uzmete u polumjer 2 jedinične duljine, jel? I zacrtamo lijevo od te točke za 2 i desno od te točke za 2. I to je to. Isto i ovdje radimo. Znači, ovo nam je A, ovo nam je B, ili C ćemo zvat, pa je apsolutno C, B je B minus C u modulu, minus i minus opet daju plus, računamo, ovdje, sam rekao je prije, sam si izbrisao video, ok, ja bi tu stavljao, to je crtao, ali ok, znači možete vi crtati ovako, znači stavimo 0, pa ovdje stavimo minus 1, minus 2, minus 3, moraju biti jednake duljine. Jel? I onda ovdje, tu nam je 1, ok, minus 5 četvrtina je tu. O, podijelimo ovo na 4 dijela, znači ovdje je minus 5 četvrtina. Uzmimo u polumjer 2. 1, 2, 2 jedinične opa, duljine i zacrtamo ovdje, to će nam tu negdje doći do 3 četvrtine, ne negdje, nego doći nam sigurno do 3 četvrtine i na ovu stranu će doći. Isto je ovo 2, znači, i to je to. Dakle, i ovdje, ovo je u stvari računski, pa onda crtate, jel? Ovo je tu malo problematičan, zato što je s razlomcima, ali opet ide isto. Znači, minus 5 četvrtina, uzmete polumjer 2, zacrtate u lijevo i u desno, i to je to. Morate imati, vidite po centimetar, jel? Ok, pošto se radi o četvrtinama, jediničnu duljinu dijelite na 4 dijela. Ili ovo 1 i to je to. Ok, ovo je lagan zato što su tu cijeli brojevi. I pod E isto tako. I to je to. Ako imate neki problema, javite mi se.